Hvala lijepa prije svega gospodinu Donfridu na čestitkama. Hvala svima vama. Dame i gospodo, ekscelencije, dragi prijatelji, poštovani gospodine Donfrid, zahvaljujem prije svega Institutu za kulturnu diplomaciju na organizaciji ovoga skupa. Prvi puta u Hrvatskoj, moram reći da sam u prosincu prošle godine bila pozvana u Berlin i prvi puta tada sudjelovala na jednoj konferenciji koju je organizirao Institut za kulturnu diplomaciju sa jako dobrim iskustvom, zato želim da se naša suradnja nastavi i svakako hvala svima vama koji ste se pridružili danas ovome skupu. Hvala Europskoj kući u Hrvatskoj, hvala veleposlaniku gospodinu Baričeviću koji je danas naš domaćin, a dugi niz godina bio je jedan od ključnih ljudi u teškim pregovorima za ulazak Hrvatske u Europsku uniju. U Briselu nas je predstavljao na najbolji način i tamo je predstavljao da kako Republiku Hrvatsku, danas predstavlja Europsku uniju, Europsku komisiju, odnosno našu evropsku obitelj u Hrvatskoj. Hvala lijepa na gostoprimstvu. Hvala Ministarstvu vanjskih i evropskih poslova na pomoći u organizaciji, svim vrijednim djelatnicama, prije svega koji su pomogli da se evo, ovaj skup organizira danas u Hrvatskoj, odnosno u Zagrebu. Ministarstvu kulture također zahvaljujem i svima koji su na bilo koji način dali svoj doprinos. Dakako, na poseban način pozdravljam sve vas, gospođe i gospodo, ekscelencije koji ćete sudjelovati u radu današnjega skupa. Važan je datum danas, ne zbog onog što je malo prije spomenuo Mark, već zbog činjenice da danas obilježavamo i slavimo prvu godišnjicu ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Na današnji dan prošle godine Hrvatska se vratila tamo kamo oduvijek pripada, kulturom, znanošću, svime onim što jesmo, dakle vratila se svom civilizacijskom krugu. Sjeli smo prije godinu dana za stol europskih država i naroda, tamo kako su oduvijek pripadali i naši književnici, primjerice Marko Marulić, Ivan Gundulić, Marin Držić, kao i naravno Miroslav Krleža i mnogi, mnogi koje danas neću spomenuti, ali smo s njima u mislima. Tom krugu pripadaju i bili su prepoznati kao neodvojivi dio primjerice Julije Klović, Vlaho Bukovac ili Edo Murtić, Oton Gliha, Dušan Vukotić, dakle dobitnik Oscara za crtani film, mnogi naši slikari, kipari, znanstvenici, sve do Hrvatske škole naivnog slikarstva i opernih umjetnika poput Zinke Kunc ili Ruže Pospiš Baldani ili Ive Pogorelića i mnogih, mnogih drugih umjetnika od kojih su neki moji prijatelji danas i ovdje s nama, koji su nas povezivali sa svijetom, sa Europom, sa Europskom zajednicom u teškim trenucima različitih režima, a Hrvati su uvijek i oduvijek stremili samostalnosti svoje države i, kao što rekoh, povratak tamo za stol kamo pripadamo našem civilizacijskom krugu. U subotu su, dame i gospodo, iz Sarajeva uz obljetnicu početka Prvog svjetskog rata koncertom Bečke filharmonije poslane poruke mira Europi i svijetu. I taj je događaj bio potvrda kako se nikada ne smijemo umoriti od zalaganja za evropski put i cijelog našeg susjedstva, jugoistoka Europe. Veliko obilježavanje 100. obljetnice od početka Prvog svjetskog rata s druge strane gromoglasno nas podsjeća da najveće vrednote koje su, čini mi se, katkada zaboravljene, najveće vrednote Europske unije kao zajednice država i naroda, a to su stabilnost i mir, koji jedini mogu biti u temelju prosperiteta i rasta, onoga što nam je tako važno svima i o čemu govorimo i uz obljetnicu ulaska u Europsku uniju
i voljela bih da smo malo više optimistični, da s malo više entuzijazma gledamo na postignuća, jer smo u relativno kratkom vremenu u povijesnom smislu kao država, odnosno kao narod prije svega, napravili ogroman posao. Vrednote o kojima govorim, iako pomalo zaboravljene, nikako nisu staromodne i moramo se na njih neprekidno vraćati. Na kraju pregovora za ulazak u Europsku uniju, podsjećam, evo upravo na današnji dan, Hrvatski je sabor donio odluku da Republika Hrvatska ni jednom od susjeda neće bilateralne probleme, odnosno bilateralna otvorena pitanja, stavljati kao prepreku za uspješne pregovore. Toga se prisjećam upravo na današnji dan, kad kao najmlađa članica proslavljamo godinu dana članstva. Imali smo, dame i gospodo, i to ne treba nikad zaboraviti, o tome treba više govoriti i o tome bismo u Hrvatskoj trebali, po mom mišljenju, više i znati. Imali smo najteže pregovore do sada od svih članica Europske unije. Nitko prije nas, ni jedna od 27 država članica, nije prešla tako dugi put i tako težak put, koji je počeo još tamo davne, zapravo od samog trenutka osamostaljenja Republike Hrvatske, ali rekla bih osobito od dana 96. kad smo potpisali prve važne dokumente o ljudskim pravima, odnosno o pravima manjina, pa preko dobivanja statusa kandidata sve do početka pregovora, dakle do tamo sad već davne, 2004. odnosno 2005. godine. Mi smo prva zemlja, gospođe i gospodo, koja je imala mjerila za otvaranje i zatvaranje svakog od 35 poglavlja. Imali smo ih najviše, dakle ukupno 35 poglavlja. Danas mi se to čini kao 35 ogromnih planina koje smo morali osvajati neprekidno se dižući i padajući. I mi smo bili do sada jedina država, članica Europske unije, koja je tijekom pregovora morala rješavati i teško nasljeđe rata, suđenje za ratne zločine, povratak izbjeglica, suradnju s Međunarodnim kaznenim sudom u Hagu i sve ono što se sada čini tako lako, a tijekom svih tih teških i mučnih godina, kad mnogi nisu vjerovali da možemo završiti taj posao, tijekom tih godina zaista smo činili katkada stvari koje su se činile, odnosno savladavali prepreke koje su se činile nesavladive. Svakodnevno smo prepitivali snagu pravne države, što nikad nije bio ni jednostavan ni lagan posao. Osobito u borbi protiv korupcije i u borbi protiv kriminala, osobito na najvišim, odnosno političkim razinama, i uvijek smo govorili da to mora biti posao koji moramo obaviti i završiti zbog naših građanki i građana, a naravno zbog države u cjelini i zbog jačanja pravne države, nikako samo zbog ulaska u Europsku uniju. U političkom smislu hrvatski su pregovori za Europsku uniju bili i posljednji veliki politički konsenzus svih relevantnih političkih snaga, na ljevici i na desnici, naravno kao i u centru. Zajedničkim smo snagama smanje ili više otpora rješavali tako i deblokadu pregovora koja je kulminirala, moram to spomenuti, slovenskom blokadom, dakle od 35 poglavlja u trenutku kad sam došla na čelo vlade, susjedna nam prijateljska Republika Slovenija blokirala je 14, znači od 35, 14 poglavlja. Zato mi je osobito drago da je danas s nama i da je pristao obratiti se ovom skupu i govoriti moj veliki prijatelj, gospodin veleposlanik Volk, slovenski veleposlanik, jer on jednako tako, mislim da mogu reći, je dao svoj veliki doprinos na različitim pozicijama u to vrijeme kako bismo probleme riješili. Dogovor između dvije vlade, Slovenske i Hrvatske, bio je primjer mirnog rješavanja sukoba koji je prijetio katkada eskalacijom i trajnim neprijateljstvom.
Nakon potpisivanja sporazuma kojim smo se dogovorili da će arbitražni sud riješiti pitanje granice, pohvalu Hrvatskoj i Sloveniji uputio je i tadašnji Sveti Otac Benedikt XVI. I tako smo pokazali da možemo brisati granice neprijateljstava, netolerancije i isključivosti. I na to mislim da treba upravo na današnji dan podsjećati, jer ideja koju smo mi, oko koje smo se mi tada okupili, jest ideja i Europske unije, odnosno ideja koja nas neprekidno mora snažiti i koja nas mora ohrabrivati. Dakle, takav model neka bude i put drugima koji svoju budućnost vide poput nas u Europskoj uniji. Hrvatska će biti i prijatelj i partner i svoje smo iskustvo voljni prenositi, bez obzira, sigurna sam, na političke pripadnosti, prenositi kako bi se cijeli jugoistok Europe jednog dana okupio suvereno za stolom europskih država i naroda. Aktivnost Instituta za kulturnu diplomaciju gledamo u tom svjetlu. Kao stalnu inicijativu za okupljanje, za dijalog, za razgovor, za uvažavanje, za međusobno poštivanje. Okupljanje bivših i sadašnjih političara, ministara, umjetnika, svih onih koji stvaraju na ovoj ili onoj razini u različitim područjima života. Kaže se, dame i gospodo, da glazba, dakle umjetnost, ne poznaju granice. A diplomacija može i najčvršće zatvorena vrata sasvim sigurno otvoriti, a pogotovo kad je to kulturna diplomacija. Hvala svima vama koji ste došli podijeliti zajedno s nama ideju suradnje mira, uvažavanja, ali i rada. Iznad i prije svega rada. Hvala još jedanput, hvala lijepa gospodinu Donfridu. Ponavljam na ovoj ideji da se okupimo upravo danas kako bi razmatrali o tome što ćemo raditi u budućnosti. I upravo danas, upravo u Hrvatskoj, upravo u Zagrebu, kad evo, moramo biti ponosni na sve ono što smo napravili, godinu dana smo 28. članica Europske unije, godinu dana je hrvatski jezik 24. službeni jezik Europske unije, a jezik jest ono po čemu se prepoznajemo. Jezik je ono zbog kojeg su mnogi i hrvatski muževi i ginuli kroz stoljeća kako bismo evo, danas mogli slaviti. I mislim da nas današnje okupljanje zaista mora ohrabriti da sa puno više optimizma gledamo na hrvatsku budućnost. Hvala vam lijepo.